Ana Borevac iz Požege. Čestitke, dojmovi su sigurno jaki. Jaki, šokirana sam, nisam mogla vjerovati pokraj takvih djevojaka da su evo izabrali mene. Prepoznali su valjda moju ljubav prema folkloru, plesu, pjesmi i noši, naravno, koju sam nosila na sam. Koliko si dugo u kojem kudu već? Pa, 3 godine sam u folkloru, pokonama sam Požega. Dobre. Kao mala sam plesala u seoskim folklorima, ali od kad sam došla u Požeg, onda sam se uključila. Nije lako pobijediti, a stručna komisija je detaljno sve analizirala. Evo, što imaš na sebi? Što imam na sebi? Da. Imam oplečak, krila, unterok, rubac, bajoder na glavi, poculica, opanke, bijele pamučne čarape, eto, svašta nešto. Je li nešto od toga baš ono raritet ili posebno vrijedno? Pa mislim da je najvrijednija poculica, znači to je ova ispod kapica na glavi. Čestitke, puno uspjeha i dalje. Hvala vam.